Hladnim obiteljima ovdje u Hrvatskoj. Znači vam je to jedanput postao problem, ste išli sa nekako kao da su krivi, da su išli trgovati djecom. I to mi je gospodina Iličića koji se time bavio, gospodin Iličić je govorio o nadmoćnim rasama, ljudima, muslimanima, kad smo imali izbjeglice prije nekoliko godina, pa njih baš nekako najpozvaniji da se bavi ljudskim pravima. Ono što smo pokušali u stvari cijelo vrijeme raditi, to je znači ispitati što se događa u Hrvatskoj i kako su postupale hrvatske institucije. I zato je bilo ključno potaknuti nadležno ministarstvo da otkloni sumnju kako je bilo nelegalnih radnji. Znači, nemojmo zaboraviti da ne samo da su se posvojitelji našli u jednoj izuzetno opasnoj situaciji u Zambiji, vrlo opasnoj situaciji po njih, ali i po djecu koju su išli posvojiti, na rizik je bio i za međunarodni ugled Republike Hrvatske. Nije dobro da jedna članica Europske unije i koja je dio šengenskog prostora bude optužena za trgovinu djecom. Mislim da ćete se tu složiti sa mnom. Ključno je bilo natjerati nadležno ministarstvo da ustanovi da nije bilo nelegalnih radnji i zato kažem da je ministar Piletić, ako je imao te podatke, trebao i ranije izaći u javnost kako bi smirio javnost, jer mislim da ćemo se složiti, bilo je tu uistinu različitih izjava, ali ono što je odbor postigao, i ja osobno kao predsjednica odbora, to je da smo ustanovili da su sva djeca koja su posvojena ovdje, kako je rekao ministar, je li tako, i unaprijedili smo zakonski okvir da nam se ovakve situacije više ne događaju. I ja moram spomenuti svog kolegu Ilčića, neovisno o njegovim izjavama od prije, sad ste naveli vjerojatno 2015. je to kad je bila ona migrantska kriza, znači mi smo potaknuli na više razina, pa čak i u Europskom parlamentu raspravu, tako da će na osnovu naše inicijative u direktivi koja nam dolazi ilegalna posvojenja izričito biti navedena isto kao trgovina djecom, što je u skladu sa Međunarodnom konvencijom o pravima djece i svim protokolima koji iz te konvencije proizlaze, pogotovo onaj protokol koji se odnosi na trgovinu ljudima. Znači, to je bila intencija i ja moram stvarno reći sa zadovoljstvom da smo u svemu onom što je i odbor, ja kao predsjednica odbora, inzistirali da smo u tome i uspjeli. Ali jesu li te vaše izjave, osjećate li se odgovorima, jesu li one doprinijele hajci prema ovim roditeljima, na koncu sad vidimo da je sve bilo legalno? Čujte, ja sam prošli tjedan imala i sastanak sa udrugom roditelja, zovu se International Adoption, ako se ne varam. Nije tu bilo nekih prijepora, niti mi oni išta zamjeraju. Tako da ne mogu reći i složiti se s vama da išta od toga što sam ja rekla je doprinijelo nekakvoj hajci i huškanju, da pače. Ono što smo radili, to je bilo unaprijediti zakonski okvir i u tome smo uspjeli. Nekome se to ne sviđa, znate, pa sada kad je sve gotovo, 5 mjeseci poslije, 6 mjeseci poslije, izlaze sa nekim svojim zakonskim prijedlozima. Pa što ih nisu dali u siječnju, kada smo mi počeli vrlo aktivno raditi na tome. A onda su se bavili politikanstvom i stjecanjem jeftinih političkih bodova, emotivnim ucjenama i sličnim stvarima koje im nisu na čast.